Ovo je tek dio šarene okućnice obitelji Čekada iz Donjeg Labina. Cvijeće jako volim, smiruje me. Sa svakim cvijetom, kako se kaže, treba i pričati. Ako će biti lijep, treba znati njegovat ga. Obitelj Čekada tek je jedna od danas ukupno 7 nagrađenih. Skulpturu akademskog kipara i slikara Josipa Diminića još su primile obitelji Jakovčić, Grubišić, Višković, Milevoj, Hrvatin te Čekada iz Vineža. Jako volim cvijeće, moja me mama strašno puno volila cvijeće i ja i moja sestra nastavljamo tim putem i uživamo u svemu tome jer to zelenilo opušta. Drago nam je to vrijeme koje uložimo kad od male biljke naraste velika, to je veliko zadovoljstvo. Najljepše okućnice i balkone 7. godinu zaredom birala je tročlana komisija. Tom se prilikom vodila analizom stila i detalja, formom, oblikom, bojom, biljnim materijalima i vrtnim namještajem. Ocjenjivao se ukupan dojam, višegodišnji trud, korištenje mediteranskih biljaka te poštivanje tradicije gradnje. Pa mogla bi reći da su vrtovi u Labinštini proistekli iz našeg ladanskog, starinskog vrta koji je uvijek bio tako sastavljen da je u prednjem dijelu kuće bio onaj ukrasni dio, a negdje sa strane korisni dio. No danas ima jako puno kuća koja su građena za odmor i koje zaista imaju reprezentativne okućnice. Uređenje okućnice znači povratak čovjeka prirodi. U jednom okruženju ovako uređenom predstavlja jedno zadovoljstvo. Stoga grad Labin zajedno sa turističkom zajednicom, komunalnim poduzećem 1. majem, evo imamo i sponzore koji daju određene poklone upravo u cilju stvaranja jednog kvalitetnog okruženja u našem gradu. Laureate je nagradilo i gradsko komunalno poduzeće 1. maj, pa su tako u periodu od 6 mjeseci nagrađene obitelji oslobođene plaćanja komunalne naknade. Proglašenjem najljepših okućnica i balkona počelo je i obilježavanje dana grada Labina.